Na svjetski dan voda 22. ožujka u Pazinu je održano zanimljivo predavanje Josipa Rubinića na temu hidrologija Pazinčice, površinske i podzemne vode i klimatske promjene. Radi se o predavanju proizašlom iz istraživanja financiranog od strane Hrvatskih voda, a sve kao posljedica aktivnosti Pazinske građanske inicijative Naš potok. Klimatske promjene koje nam predstoje ostavit će velike posljedice i na potok, uz sve izraženije varijacije pojave vodnih i sušnih godina. Kombinacija tih čimbenika već se zamjećuje na raspodjeli i raspoloživosti voda Pazinčice i s njom vezanih izvorišta, kao i na pojave velikih voda, upozorio je Rubinić. Prema svim modelima iz studije očekuju nas dva scenarija, ili prevelika količina vode ili ekstremne suše. Nakon predavanja uslijedio je prikaz terenskog istraživanja o događajima na potoku proteklih godina Radenka Slokovića, nekadašnjeg direktora Pazinske turističke zajednice i autora bloga Moj potok. Tema je za rečki krov i njegova zaštita od devastacije. Naime, u Pazinu je dugi niz godina vladao neki prešutni dogovor da je Pazinska jama namijenjena turistima, dok je drugi prirodni biser za rečki krov ostao izvan turističkog radara i tamo je u pravilu odlazilo lokalno stanovništvo. A onda je došlo vrijeme društvenih mreža. Društvene mreže su buknule, svi mi imamo Facebook, Instagram, svi mi znamo koristiti navigaciju da bi došli do neke točke. I stvar se zakuhala i zakomplicirala, tako da je naš vodopad, koji je jako zanimljiv i vizualno atraktivan za riječki krov, je postao gotovo viralan. Nema onog koji nije napravio tamo fotku, koji nije stavio na onaj kamen i koji nije napravio selfie ispred vodopada. Osim toga, dakle, to se zbog korištenja navigacije i zbog dostupnosti na internetu, na Wikipediji, Istrapediji, na Google točkama, na Facebooku, proširilo tako da svi požele kad dođu u Pazin da upravo to i vide. Iako mi nismo nikad, dakle, sami planirali da to postane atrakcija. Uvijek smo govorili, to je za nas lokalno, za naše Pazince. U javnoj raspravi koja je uslijedila, čula su se različita promišljanja o zaštiti ovog prirodnog bisera. Najavljeno je da će se razgovor na tu temu nastaviti i dalje, uz dogovor grada Pazina sa zainteresiranim akterima koji su iskazali interes za poduzimanje konkretnih operativnih rješenja, a koja se planiraju poduzeti u idućim mjesecima.